što je ishemijski kolitis. Akutna upala debelog crijeva koja je posljedica smanjenog protoka krvi kroz donji probavni sustav poznata je kao ishemijski kolitis. Iako stanje može biti izazvano različitim čimbenicima, obično pogađa osobe starije dobi koje su dijagnosticirane bolesti perifernih arterija, pad, Ograničeni protok krvi povezan s išemijskim kolitisom može dovesti do potencijalno opasnih stanja koja zahtijevaju hitnu liječničku pomoć, uključujući gangrenu i sepsu. Liječenje ovog stanja ovisi o ozbiljnosti simptoma, općenito uključuje primjenu antibiotika i može zahtijevati hospitalizaciju u teškim slučajevima. Često se artarijska suženja iniciraju prisustvom krvnih ugrušaka koji nastaju uslijed artarijskih zidova obloženih plakom. Nedovoljam proto, krvi uslijed artarijskog sužavanja u konačnici lišava tkivo debelog crijeva kisika i narušava njegovu sposobnost ispravnog funkcioniranja. Smanjenje ili odsustvo krvi s kisikom uzrokuje pojavu akutne upale tkiva debelog crijeva i poremećaja crijeva. Postoji nekoliko čimbenika koji mogu doprinijeti razvoju išemiskokolitisa. Pojedinci koji su dijagnosticirani kila ili imaju povijest raka debelog crijeva mogu biti pod povećanim rizikom za razvoj ovog oblika pale debelog crijeva. Određena sistemska stanja, kao što su vaskulitis i reumatoidni artritis, također mogu povećati šanse pojedinca da postane simptomatska. U nekim slučajevima, parazitska prisutnost ili bakterijska infekcija može izazvati iznenadnu upalu kolona. Osim toga, redovita uporaba određenih lijekova, kao što su sintetski hormoni i nesteroidni protupalni lijekovi, NSA može dovesti osobu u rizik za razvoj akutne upale kolona. Često, oni kojima je diagnosticiran išemijski koliti su u starijoj dobi i diagnosticirani su kronični medicinski uvjeti koji doprinose arterijskoj disfunkciji i narušavaju pravilam protokrvi, kao što je bolest perifernih arterija. Pojedinci sa anamnezom kardiovaskularnih problema, uključujući aritmije ili oštećenje koronarne arterije, mogu imati povećani rizik za ovaj oblik kolitisa. Drugi kronični poremećaji i uključujući kroničnu obstruktivnu plućnu bolest, kroničnu obstruktivnu plućnu bolest, i visoki krvni tlak, također mogu doprinijeti razvoju simptoma. Znakovi koji učuju na pojavu akutne upale debelog crijeva uglavnom su prikazani u njihovom prikazu. Pojedinci će često iskusiti abdominalnu nelagodu koja može biti popraćena iznenadnim porivom za pražnjenje. Općenito, Simptomatski pojedinci mogu također osjetiti mučninu, proljev i povraćanje. Nije neobično da pojedinci s ovim oblikom koliti sa razviju krvavu stolicu koja je duboka ili svijetlo crvene boje. Abdominalna nelagoda koja se pojavljuje prvenstveno na desnoj strani može ukazivati na blokadu koja umanjuje funkcionalnost tankog crijeva, što može dovesti do nekroze ili smrti tkiva. Smatra se da je situacija opasna po život, crjevne blokade moraju biti kirurški uklonjene kako bi se spriječila gangrena ili druge ozbiljne komplikacije. Kako bi se potvrdila dijagnoza, pojedinac se može utiti na dodatno testiranje nakon početnog fizikalnog pregleda. Kolonoskopija se može provesti da bi se procijenilo stanje debelog crijeva. Postupak uključuje rektalno umetenje male, fleksibilne cijevi opremljene malom kamerom koja reproducira slike natrag na video monitor. Za daljnju procjenu arterijske funkcije i stanja debelog crijeva mogu se provesti slikom i testovi abdominalne regije, uključujući kompjuteriziranu tomografiju, CT, rentgenske snimke i magnetsku rezonanciju, magnetska rezonancija. Osim toga Može se dati krvna slika kako bi se procijenio broj bijelih krvnih zrnaca, pojedinca, koji se povećava u prisutnosti upale, a može se dobiti uzorak stolice za daljnja laboratorijska ispitivanja. Liječenje i u potpunosti ovisi o ozbiljnosti simptoma i cjelokupnom zdravlju pojedinca blagi slučajevi obično ne zahtijevaju hospitalizaciju i nestaju unutar nekoliko dana uz odgovarajući tretman antibiotik se općenito primjenjuje kao mjera opreza kako bi se spriječila infekcija i koriste se dodatni lijekovi za reguliranje krvnog tlaka i vraćanje pravilne cirkulacije krvi umjereni do teški slučajevi često zahtijevaju obsežnije liječenje Dehidrirane osobe koje imaju ozbiljne simptome mogu biti hospitalizirane kako bi stabilizirale svoje stanje. Dopunske hranjive tvari obično se daju intravenozno, a prehrana pojedinca može biti ograničena sve dok se ne uspostavi odgovarajuća funkcija kolona. Neki pojedinci također mogu zahtijevati analgetski lijek za ublažavanje nelagode. Onima kojima je dijagnosticirana obstrukcija crijeva može se izvršiti hitna operacija uklanjanja blokade i vraćanja pravilne funkcije crijeva. Prognoza povezana s išemijskim kolitisom ovisi o prezentaciji stanja, kao i o pravovremenom i odgovarajućem liječenju. Ako se simptomi ne liječe, rizik za razvoj infekcije dramatično se povećava i može ugroziti život pojedinca. Komplikacije povezane s išemiskim kolitisom uključuju gangrenu, sepsu i perforaciju crijeva. Kako bi se smanjio rizik od ponovne pojave išemiskog kolitisa, pojedincima se općenito upućuje da usvoje zdravu i uravnoteženu prehranu i dobiju mnogo vježbe. Također se može preporučiti da se pojedinci uzdrže od rizičnog ponašanja, kao što je pušenje, i poduzmu proaktivne mjere kako bi smanjili kolesterol.